To su osobine koje, ako ih osoba ima pri sebi, biva na fitri, prirodi na koje je Allah stvorio ljude. Allah voli da su one pri njima, da bi onda bio u potpunom stanju i najljepšem izgledu. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, pet stvari od fitre, obrazivanje, uklanjanje dlaka iznad stidnog mjesta, sjećanje noktiju, čupanje dlaka ispod pazuha i kraćenje brkova. Osobine koje su od fitre. uklanjanje dlaka iznad stidnog mjesta, na arabskom istihdad, nazvan je tako jer se pri tome koristi žilet ili britva. Dozvoljeno je njihovo uklanjanje brez brijanja, na primjer korištenje preparata za uklanjanje dlaka, obrezivanje, ono je obavezno za muškarce, pohvalno je da bude sedmog dana od rođenja djeteta jer će tako lakše zarast i djete će onda odrastati u najpotpunijem stanju. Kraćenje je u potpuno rezanje brkova, jer je u tome uljepšavanje čistoća i razlikovanje od nemuslimana. Kraćenje noktiju Time se nokti drže lijepim i uklanjaju se neprijatnosti koje se skupljaju ispod. Čupanje dlake koje rastu ispod pazuha. Propisano je uklanjati te dlake bilo čupanjem, brinjanjem ili na neki drugi način. Uklanjanjem ti dlaka se postiže veći nivo čistoće i sprečavaju se neugodni mirisi. Na ovih pet stvari dodaje se i sljedeće. Puštanje brade, upotreba misvaka, svaka, to je čišćenje usta i zubi, ispiranje nosa i usta, pranje berađima, a to su nabori koji se nalaze na prstima u kojima se skuplja nečistoća i čišćenje nakon nužde. Prenosi se od Aisha Allahu anha majke vjernika da je rekla, rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa deset stvari su od fitri. Kraćenje brkova, puštanje brade, upotreba svaka, ispiranje nosa, kraćenje noktiju, pranje berađima, čupanje dlaka ispod pazuha, brijanje dlaka iznad stidnog mjesta, pranje usta i čišćenje nakon obavljanja nužde.